Ono što mogu o tome reći jest da gospodin Karamarko prvo treba sam odlučiti da li ostaje u HDZ-u ili ne. Dakle, prvi korak je na njemu. Treba odlučiti da li će se uopće politički aktivirati i ako da, u kojem obliku. Dakle, dok je član HDZ-a, mislim da o tome nema govora. Međutim, ako odluči, ima razloga svakako, znam da nije zadovoljan sa politikom Andreja Plenkovića, onda mogu zamisliti da dođe do konkretnih pregovora, ali više o tome ne mogu reći. Znači li to da ste s njim razgovarali? Evo, neslužbeno kontakata ima. Neslužbeno, sljedeći tjedan se raspušta Sabor, kako? Pa gledajte, prvo ja ću reći da u Hrvatskoj postoji preveliki prostor za kalkuliranje od strane vladajućih što se tiče izbornog datuma. Mislim da je dobro da što prije saznaje javnost kad će se izbori održati kao prvo. To je jedno pravilo, mislim da treba se više to poštivati. HDZ do sada je pokazao određenu vještinu da s tim manipulira i da pogodi datum kad njemu najbolje odgovara. To je možda najpoznatiji primjer kad su izbori bili u ljeto za vrijeme COVID-a. Ako će biti Sabor raspušten sljedeći tjedan, mi ćemo biti spremni za kampanju. Rekao bih da u Domovinskom pokretu mi cijelo vrijeme zapravo ističemo da HDZ je navikao se zapravo vladati, a ne služiti. I po mom uvjerenju ta stranka se udaljila od nekih kršćanskih principa. Dakle, oni sebe mogu nazivati demokršćanima, a u praksi to nisu.